Cavtat je u znaku 17. Epidaurus festivala na kojem će prvi put u karijeri koncert zajedno održati dvije dive naše glazbene scene, Radojka Šverko i Meri Cetinić. Odlazimo uživo na veliku terasu Vile Banac. Zrinka, je li sve spremno za već tjednima unaprijed rasprodan gala koncert? Večeras je uistinu povlastica biti u društvu ovakve dvije dame, rekla bih ovakva dva vrsna vokala hrvatske glazbene scene, a vjerujem da i ovdje publika večeras za otprilike 45 minuta će uživati i dijeliti ovo moje zadovoljstvo, jer uistinu nevjerojatno zvuči podatak da ove dame više od pola stoljeća su na glazbenoj sceni, a da nikada do sada nisu nastupale zajedno i udružile svoje glasove. Evo, učinit će to večeras u sklopu Epidaurus festivala i obje su se odazvale pozivu ravnateljice festivala Ivane Marije Vidović, dubrovačke pijanistice, koja već 17 godina dovodi u Cavtat vrsne umjetnike. Što za jednu i drugu zapravo znači ovaj nastup, čućemo iz prve ruke. Gospođo Šverko, ovo je zaista jedinstvena prigoda da s Meri udružite svoje glasove i ovdje nastupite po prvi puta, rekla bih, u povijesti svoje karijere. Kako se osjećate? Moram priznati da sam uzbuđena, ali odaziv da surađujem sa gospođom Meri počiva u činjenici da se zapravo uzajamno jako cijenimo i respektiramo i kao žene i kao majke i kao umjetnice, i to je rezultat našeg druženja večeras. Imali smo to prigode vidjeti i na probi večeras. Uistinu ono što publiku čeka, rekla bih, je veliko i iznenađenje. Prvi puta u povijesti vaš Evergreen 400 džuna otpjevat ćete u duetu sa gospođom Radojkom. 3 godine gotovo ima kako ste se povukli sa glazbene scene. Rijetke su prigode da vas možemo vidjeti. Što vam je zapravo bio najveći izazov doći u Cavtat i ovdje biti s Radojkom? Pa najprije gospođa Vidović bila jako uporna da me dovede, da me nagovori. Ja se još uvijek malo opirem nastupima jer je stvarno jedan težak period bio iza mene. Ali večeras mi je stvarno, sad smo tu, prekrasno mjesto, prekrasan događaj, prekrasna moja kolegica draga, velika naša Radojka Šverko. Tako da mi je drago što me uspjela nagovoriti da dođemo, da probamo tu suradnju. Nismo to nikad prije pjevali, premda se mi znamo cijeli ovaj period dugi koliko smo na sceni, ali baš da naš dvi same otpjevamo nešto zajedno sa svojom energijom, ali pjesma je prelipa i ne može to biti loše nikako, nego vjerujem da će i publika uživati. Hvala vam. U to sam sigurna. Hvala vam, moje dame. Večeras će se ovdje pridružiti i dubrovačka klapa Raguza, a sve ono što će se večeras događati na terasi Vile Banac ovdje u središtu Cavtata moći ćete vidjeti u vijestima iz kulture.